Semir Hasić, inače zvan Sami, je svjetski poznati harmonikaš. Bosanac koji je sa pet godina počeo svirati harmoniku, učitelj mu je bio neki slovenac koji je bio dva puta prvak svijeta u sviranju harmonike. Semir je u Sarajevu završio fakultet, on je profesor glazbe, skladatelj, pretpostavljam da živi u Hrvatskoj, vidim po nekim tamo odrednicama, i očito se jako naljutio i rekao je, bio sam 94. prvak svijeta u sviranju harmonike, a sad sam na svjetskom prvenstvu bio treći. Osvojio sam broncu na svjetskom natjecanju. I niko me nije dočekao, niko nije po trgu Bana Jelačića pravio cirkus i od mene pravio mit. E vidite, dame i gospodo, Hrvatska je zemlja potpunog anti Naime, dame i gospodo, ovdje je površnost igre, nogometi, turizmići i tako dalje, dakle uslužne djelatnosti, to je ono što nama tobože treba. I zbog toga su svi orijentirani prema tome. Nikoga ne zanima što neko uči škole, nikoga ne zanima koliko taj čovjek može dati, nikoga ne zanima da radi gradaciju poslova. Kad govorim recimo o TV novinarstvu gdje sam radio, postoji kreativno i ne kreativno osoblje. I ne može onaj koji vozi kombi biti kreativno osoblje i on o nečemu odlučivati. On može imati odgovornost da se baš ne prevrne taj kombi i tako dalje, ali sasvim sigurno nema odgovornost kao što sam imao ja, kad sam svojedobno radio emisiju Globalno sjelo, pa ćemo mi kao razotkrivat nekakve igrače, ovakve, onakve, pa ti prijeti. Prijetiti na go najgori mogući način prijeti tvoje obitelji. Dakle, vidite, to je odgovornost. Zato sam i rekao svojedobno vozačima Zeta. Ne možete imati 11.000 kuna plaće zato što doktor znanosti ima devet. A on se školovao, trudio dame i gospodo, mora postojati kreativno i nekreativno osoblje. Ne može nekreativno osoblje biti glavno. Taj čovjek, taj harmonikaš, kažem, svjetski je poznat. Primio ga Ivo Josipović. Ivo Josipović je glazbenik, svira klavir, svira i semir klavir. Dakle, to je čovjek od nivoa, od svjetskog nivoa. A mi prodajemo boze, ljudi kao da, ja ne znam gdje im je mozak. Zašto ne razmišljaju? Da, promocija Hrvatske kroz nogomet. Kakva promocija? Pa ja sam bio dijete kad je nogometni klub Ajaksa, Krojfom i Neskensom naprosto gazio kao stroj, niko ih nije mogao pobijediti. Pa nisam ja u Amsterdam 20 godina kasnije išao zbog nogometa Ajaksa i Krojfa, nego sam išao da vidim Amsterdam. Ljudi moji, pa ne može ono, ne možeš mi prodavati Boze, kaže ja vozim pa imam odgovornost, a kirurg? Kirurg koji se 16-17 godina e, školovao, specializirao i tako dalje, kakvu on ima odgovornost? Pa to tako ne može, mi ne možemo svi biti isti i to moramo shvatiti. A ne ono kad kažeš ja sam intelektualac, pa jesam pa čitao sam knjige, pa školovao sam se, pa govorim hrvatski bolje od 95% ljudi u ovoj zemlji, pa to treba nagraditi. To treba nagraditi. Ne možemo mi se stalno diviti smrdonogim, grbonogim nokometašićima sa dva razreda osnovne škole, jer oni intelektualci nisu i mnogi od njih, a imao sam ih priliku upoznati, nemaju pojma što pričaju jer su neobrazovani, jer su se cijeli svoj život igrali nogometanja i zato dobivali ogromnu lovu i plaćali poreze u djevičanskim otocima. Prema tome, mi u stvarnosti nemamo nikakvu korist od bilo koga koje je osvojio bilo kakvo mjesto. Od vaterpolista, rukometaša, svi su oni, jel te, po toj logici, trebali biti brončani spomenici jer su jednom osvojili olimpijske naslove, svjetske i evropske naslove. Ali to treba, kažem, postaviti hijerarhiju. Ako je neko direktor poduzeća, menadžer, onda on snosi najveću odgovornost. Onaj ko radi, ok, možeš biti dobar vodoinstalater, ali nisi kreator stvarnosti. Ti ćeš promijeniti pipu, promijenit ćeš lavabo, svaka tebi čast. Niko tebi ne oduzima ono što ti znaš napraviti, sazidat kuću. Ali opet kuću neko iskreira, neki arhitekt osmisli, osmisli materijale od kojih će se raditi. Ti dolaziš na kraju, ti nisi kreativna osoba. Kažem, zašto toliko ignoriramo već godinama naše klince? Evo ja sam u svojoj emisiji kad sam imao talk show na jednoj lokalnoj televiziji u gostu jednog dečkića od ja mislim da je nije imao još 15 godina. Pa njegov otac koji ga je dovezao u emisiju, nakon što je osvojio prvenstvo Europe u matematici, kaže, on je već 50 puta pobjedio na razno raznim natjecanjima. Zašto taj mali nije u žiži? Zašto se ne rade intervju s njim? I zašto se stalno pokušava identificirati državu kroz nekakve sportske igre? Zašto se državu ne identificira kroz vrhunske znanstvenike koji su nešto napravili u Hrvatskoj, koji imaju što reći, koji su svjetske mange, koje neko spominje nekdje? Zašto takvih nema? To je užas i strava i to nas ubija već desetljećima, jer smo doveli državu u situaciju da nam najgori, oni koji nisu vrijedni, vladaju. Vi ste vidjeli našu politiku. Vi imate političar onaj Trump. On je bio milijarder, zidao je kuće. Pa je otišao u politiku. Carter Jimmy njegova obitelj je Kikiriki a Farme imala najveće u Americi. On je već došao za za predsjednika države kao milijarder. Kod nas ljudi dolaze u politiku da bi u toj politici zaradili. Oni su niko i niš. Mnogi od njih nemaju niti dana radnog staža. Većina njih nema niti dana radnog staža. Oni se nigdje nisu dokazali. I takvi, jeli, dolaze u politiku zato da bi se obogatili, da bi bili gospoda, da bi stekli, jel te, koje kakve titule, da bi imali veze i vezice klijentelističke i nepotističke. I to im je cilj. Mi nemamo, dakle, one predvodnike nekoga ko kaže, čuj, imam love, ne treba mi ništa, imam stanove, ništa mi stvarno u životu ne treba. E sad ću vratiti društvu koje mi je omogućilo da se školujem, da ovo, da ono. Sad ću tom hrvatskom društvu vratiti tako što ću otići u politiku, ali neću se grčiti da imam plaću i da ništa ne radim u saboru, jer sam sve već dovoljno obogatio, ja imam. Ja imam znanje, pamet, sposobnost, otvorio sam tvornicu zaposlio sam sto ljudi e sad ću svoje vrhunsko znanje menadžersko znanje uložiti u to da ljude u ovoj hrvatskoj naučim kako treba raditi netko kažem mora biti predvodnik Zašto taj čovjek koji je skladatelj, koji je snimao ploče, koji je imao koncerte, koji je posvetio Hrvatskoj nekakve pjesme, vidio sam neke rekvijeme, ovo, ono, lijevo, desno. Zašto taj Semir je niko i ništa? I zašto njega nitko nije dočekao i rekao, vidi čovjek osvojio broncu na svjetskom prvenstvu? Pa to je to Bogu zaplakati. Sve je površnost, sve je cirkus, stalno se sekiramo, evo sad je glavna fora, kako nam je bilo na dočeku nogometaša. I cijele rasprave Hegel i Kant napisat će 50 knjiga na temu je li neki tamo voditeljčić dobro ili loše vodio tu predstavu. Pa ljudi, dajmo se saberiti. Evo, svjetske repke kaže, Dolazimo, jeli, osvojili smo ovo ono, ali nećemo raditi nikakve dočake, doće neko, izbiće će nekakvi neredi, bilo ih je svih tih dana. Nećemo to slaviti, nećemo se tako ponašati, jeli, zahvalit ćemo se našim nogometašima što su, jel te, to osvojili, ali nećemo od toga raditi cirkus. Pa nije, ja opet kažem, sve može biti predstavljanje Hrvatske i Semir koji svira izvrsno harmoniku i svjetski je prvak bio, i nogometaš, i skijaš i tako dalje. Ali ne može skijaš, ko što su ono lupetali, kaže, kostelićima treba dati otok na Jadranskom moru. Ne treba njima dati ništa. Oni su se bavili profesionalno skijanjem, svaka utrka svjetskog kupa donosi lovu. Što si bolji, to ćeš dobiti više love i onda ćeš ti sebi sam kupiti otok na Jadranu. I platit ćeš porez, pa će Hrvatska država od tvog uspjeha imati korist. Evo, recimo, Rod Stewart, je Ser, dobio je titulu plemića, zahvaljujući svojim glazbenim uspjesima. On kaže, ja sam kupio tri kuće negdje tamo u Engleskoj i naselio ove izbjeglice svih vrsta i boja. Pa to je to, on je kupio, on je platio porez, on je pomogao britanskoj državi, pomogao nekim ljudima, ni krivima, ni dužnima, koji su se eto našli u situaciji da su morali zbog rata, zbog ovoga, zbog onoga, otići svoje zemlje. Poštujmo takve ljude. Pa ima milijune, pa naravno da ima, pa bio na svjetskim listama, bio u Britaniji zvijezda, bio u Americi još veća zvijezda i tako dalje. I vozio Porsche i Ferrari i sve živo ali on svejedno ima društvenu svijest zato što je, jel vitez. I on smatra da britanskom društvu mora vratiti ono što je kao dečec počeo tamo u Škotskoj blejat, pa je postao ekstra klasna zvijezda. Sad on vraća svoj dug britanskoj kruni, britanskoj državi, britanskom narodu, ulaže svoj novac. Pa to je poanta stvari, uloži svoj novac. Tko je, uložio svoj novac koga je zaradio negdje u Hrvatsku. Jedini već sam spomenuo nekoliko puta ovaj vida koji je dao svoj novac prijateljima iz sela da otvore farmu crnih svinja, iznimno kvalitetne proizvode rade i dečki žive, oni nisu otišli iz Slavonije kao što su drugi morali trbuhom za kruhom u Irsku. Dakle, ali je on uložio, jesu i on i svoje znanje, i svoj rad, i svoj novac, a vida nije morao. Vida može igrat, ne znam gdje sad igra, još godinu, dvije, tri, pet, spremit svoje pare, pa je sve jedno uložio. I tu treba reći svaka čast. Tu ja skidam kapu, vidi, ali ne skidam onom koji laže na sudu, koji sramoti Hrvatsku državu svojim laganjem i koji mulja i u koju god zemlju uđe, neće da plaća porez, samo tamo nije trli veliko u Hrvatskoj tamo kad te uhvati financijska policija, platiš milijune eura i dolara kazne, pa si manje od makovog zrna. Zašto? Pa zato što imaš. Baš zato što imaš, ti si dužan pokazati više, bolje uložiti više, jer tako se diže društvena svijest, tako se pomaže društvu. Kakva je korist od toga da imaš milijune i da ih samo čuvaš i gledaš oko sebe ljude koji gladuju? Kakva je sreća, molim te lijepo, da ti jedini imaš, a niko drugi nema. Pa mi smo lanac sreće. Ako ljudi oko mene su nesretni, ja ću isto tako biti nesretan. Kako mogu biti sretan? Pa ne mogu deset puta ručat i 50 puta večerati. Ne mogu se voziti u deset automobila i stanovati u 83 stana.